Evo danas smo na Sesvetskom sajmištu. Naši sugrađani dobro znaju da ovdje svaki četvrtak mogu pronaći doista robu najšireg asortimana. Mi smo danas ovdje sa svojim štandom, dakle kandidati neovisne liste Milana Bandića za drugu izbornu jedinicu. Imat će prilike razgovarati sa građanima, odnosno građani njih pitati sve što ih zanima ili se možda potužiti na ono što ih tišti, a tu se mogu i okrijepiti uz čašu čaja ili toploga vina i nešto smo malo pripremili i za prezalogajti. Nadamo se da će naši sugrađani koji će se danas ovdje okupiti dobiti sve odgovore na svoja pitanja. Naš program u potpunosti je okrenut interesima građana grada Zagreba, ali isto tako i Republike Hrvatske, odnosno naša pozitivna iskustva ovdje u Zagrebu željeli bismo primijeniti i na područje regije. Nezadovoljni smo neravnomjernim razvojem Republike Hrvatske i nadamo se da će nova infrastrukturna ulaganja u ostale hrvatske regije pomoći da svi građani Republike Hrvatske bolje žive. Što se tiče druge izborne jedinice, to konkretno znači nastavak ulaganja u izgradnju brze ceste do Bjelovara i do Koprivnice, ali isto tako i ulaganje u željezničku mrežu koja je ljudima ovog kraja iznimno važna. Sa razvojem ovog projekta brze ceste, grad Zagreb će uz potencijalno i sjevernu obilaznicu zapravo dobiti svoj veliki ring oko grada u krugu od 100 km, što će pomoći i naravno u daljem razvoju grada Zagreba kao europske metropole.